Dobar dan, dragi džaci. Ovo je školski sat bosanskog jezika i književnosti za sedmi razred. Na današnjem satu obradit ćemo naporedne odnose među nezavisnim predikatskim rečenicama i to suprotni i isključni naporedni odnos. Obnovimo zajedno, kada se u rečenici nađu najmanje dva ista rečenična člana, subjekta, objekta, priloške odredbe. I imenski dijelovi predikata onda se oni nalaze u naporednom odnosu to jest oni su ravnopravni ni jedan nema prednost nad drugim bez obzira na kojem su mjestu u rečenici Naporedni odnosi među rečeničnim članovima mogu biti sastavni rastavni i suprotni Slično kao i rečenični članovi ako se dvije ili više nezavisnih rečenica nađu u složenoj rečenici, stajat će u nekom naporednom odnosu. Naporedni odnos među nezavisnim rečenicama može biti sastavni, zaključni, rastavni, isključni i suprotni. Prisjetimo se da suprotni odnos među rečeničnim članovima označavao je odnos među suprotstavljenim pojmovima. Uočavali smo ga pomoću veznika a, ali, nego, no, već. Evo i na primjeru, odgovarat ću iz historije, a ne iz geografije. Nakon obnovljenog radiva sa prošlog sata, Pređimo na obradu nezavisne rečenice u suprotnom naporednom odnosu. Suprotni naporedni odnos među nezavisnim predikatskim rečenicama označava da te rečenice imaju suprotstavljenu nepodudarnu radnju. To znači da jedna prosta rečenica svojim sadržajem stoji u suprotnosti sa drugom prostom rečenicom. Suprotni veznici koji karakterišu ovaj odnos vama su poznati iz naporednog odnosa među rečeničnim članovima. Ponovit ćemo i to su a, ali, nego, no, već. Evo i nekoliko primjera u kojima ćete uočiti pomenute veznike. Prva rečenica. Učiteljica predaje, a Damir gleda kroz prozor. Druga rečenica Uporno smo govorili, ali nas nije slušao. Treća rečenica Bolje završi domaći nego što gubiš vrijeme. Četvrta rečenica Nije imao strpljenja, već je reagovao ishitreno. Posebno upamtite da nezavisne rečenice u suprotnom naporednom odnosu uvijek se odvajaju zarezom. U njihovoj strukturi uvijek prepoznajemo odnos suprotnosti, odnosno pojavu da se jedna radnja ističe kao neočekivana reakcija na drugu radnju. A sada ćemo nešto reći o nezavisnim rečenicama u isključnom naporednom odnosu. Isključni naporedni odnos se javlja među predikatskim rečenicama u kojima se sadržaj druge rečenice isključuje iz onoga što označava prva rečenica. To ćemo najbolje prikazati kroz primjere. Prvi primjer. Noć je protekla mirno, samo se pred zoru začuo neki šum pored rijeke. Drugi primjer. Svi su pažljivo pratili, jedino je on zamišljen zurio u daljinu. Treći primjer. Za vrijeme odmora ništa ne radi, samo što pojede svoj sendvič. U ovim primjerima uočavamo da se sadržaj iz druge rečenice isključuje iz onoga što označava prva rečenica. Ovaj odnos se obilježava veznicima, odnosno vezničkim spojevima samo jedino samo što jedino što isključni odnos se obavezno obilježava zarezima dragi đaci to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj sat bosanskog jezika hvala na pažnji